Kako postiti? Navikli smo, nažalost, da se ispunjavamo hranom. Ne samo naše tijelo, nego i naše emotivne, psihičke i duhovne potrebe. Najgore je kada se jede onako samo da se jede. Zašto ne bismo, barem u vrijeme korizme, poveli računa o prelijepom i čudesnom stroju, a to je naše ljudsko tijelo? Ne moramo živjeti da bi jeli, već jesti da bi živjeli, birajući krepku hranu za razliku od one nehranjive, lišene životne snage. Isto je tako i sa postom. Ne živim da bi postio, nego postim da bi živio. Oslobodite se ljenosti, ropstva i navika koje nam ne daju da živimo kao protagonisti, već kao promatrači. Jesu plodovi posta. Počnimo se voljeti, opraštati i radovati. Evo vam prilika.